kolega, ja bih vas molio, možete vrata gore zatvoriti? Dakle, plin, kad je na većoj temperaturi, je agilniji, budući da je kinetička energija veća. Vidjeli smo da je temperatura direktno proporcionalna srednjoj kinetičkoj energiji molekula u plinu. I što je temperatura veća, to je mobilnost veća svake čestice. Dakle, možemo reći da je temperatura kinetička energija. Brzine se u plinu distribuiraju na način koji je asimetričan, tako da za isti broj molekula dobivamo zapravo veću vjerojatnost da ćemo naći molekule sa višom temperaturom od prosječne. To je normalno zbog apsolutne nule s lijeve strane. I mi ovakvu distribuciju onda povezujemo sa drugim termičkim procesom, a to je zračenje, gdje ćemo vidjeti da ćemo dobiti sličnu distribuciju zbog toga što su fotoni koji se emitiraju iz tijela interpretabilni kao plin. Dakle, mi fotone možemo također interpretirati kao jedan plin koji dolazi iz materijala i koji se ponaša na sličan način, ima ovakvu distribuciju u ovisnosti o temperaturi na kojoj se tijelo nalazi. To će nam biti vrlo važno kod prijenosa topline, a posebno kod požara. Vi ćete vidjeti i zašto. Ako se sjećate kad smo radili elektromagnetizam, onda smo dobili da je pointing vektor proporcionalan sa četvrtom potencijom frekvencije. I nešto slično ćemo dobiti i za zračenje, što onda pokazuje kako je uloga ovakve distribucije, njeno poznavanje, vrlo važna u slučajevima požara i odnosima s obzirom na konstrukcije, dakle djelovanju požara na konstrukcije. Mi smo bili rekli da ćemo strogo odvojiti dvije energije koje su u vezi sa temperaturom tijela. Onu koja dovodi do povećanja temperature tijela i onu koja odgovara gibanju molekula unutar tijela, dakle direktno temperaturi. I sada ova druga se naziva posebnim imenom, to je unutarnja energija zbog toga jer je to stanje tijela i kada je tijelo u ravnoteži, dakle kad ne emitira ništa, jer smo ga, na primjer, izolirali dijabatski, ono će i dalje imati svoju unutarnju energiju, za razliku od topline koja se neće prenositi na tijelo, dakle, nećemo imati toplinu koju će tijelo emitirati ili apsorbirati. Slično kao i sa potencijalnom energijom kod gravitacije, mi promatramo samo promjenu unutrašnje energije, jer uvijek možemo dodati neku konstantu, i pozivamo se na prvi zakon termodinamike. Kad god povezujemo unutarnju energiju sa radom i prenesenom energijom u vidu topline na tijelo koje dovodi do procesa promjene stanja tijela. No, slično kao što smo imali u slučaju sile trenja i rada u vezi s tim gdje je rad ovisio o putu zbog disipacije energije, i ovdje imamo sličnu stvar, to jest da kada mi dovodimo toplinu ili vršimo rad na sistemu ili sistem vrši rad, onda nije svejedno na koji način i od koje do koje točke, po kojem putu se to događa. Dakle, vidite da što se tiče unutarnje energije, ukupna promjena unutarnje energije je izračunljiva slično kao i potencijalna energija kod gravitacijske sile koja je bila konzervativna. No, ova dva integrala nisu izračunljiva jer ovise o putu kojim i na koji način se dolazi od 1 do 2. I to onda rješavamo tako da jednostavno označimo ovo integral sa Q, a ovo integral sa V i dobivamo ovakav izraz koji odgovara promjeni unutarnje energije zbog procesa koji je na stanju tijela koji posjeduje takvu unutarnju energiju izvršen. I sad, s obzirom na onaj prethodni oblik, ovo je također oblik koji makro pristupom možemo koristiti. Što se tiče iznosa rada kojeg sistem vrši, odnosno kojeg mi vršimo na sistemu, i topline koje dovodimo sistemu ili sistem emitira, imamo dvije konvencije. Možemo reći, jedna je plava, druga je crvena.
kada se rad vrši na sistemu, onda je predznak rada pozitivan, a kad sistem vrši rad, je negativan. I sad ćemo uvesti jedan pojam, entalpija, koji će nam biti jako bitan za određivanje stanja i procesa kod termodinamičkih sistema koje ćemo promatrati, a ima također i posebnu ulogu kod požara i procesa u požarima koje ćemo također promatrati. Pojam entalpije izgleda malo ad hoc uveden, ali nije zbog toga jer kada pogledamo rad, sjetimo se termometra kojeg smo prošli puta obrađivali i kad sam ja zagrijao ovu posudu, onda se tekućina u cijevi pomaknula i mogli smo baždariti taj pomak s obzirom na promjenu temperature. No istovremeno je ovaj zrak kojeg sam ja rukama zagrijao, za razliku od ovdje prikaza gdje termometar uronjen u tekućinu, vršio neki rad pomičući ovaj stupac tekućine. Sad mi možemo ovo pojednostavniti i promatrati rad kojeg vrši plin na ovakav način. Samo jedna od stjenki se pomiče i na taj način mi možemo lako opisati promjenu volumena kao S puta dx, dakle dx je ovdje jedino što se mijenja. To isto je prikazano ovdje, samo je ovdje to malo sterilnije složeno. I sad kad usporedimo to sa onim prethodnim izrazom za entalpiju, onda mi vidimo da imamo jedan dio u njemu, to je ovo tu, koji odgovara radu, infinitezimalnom radu. I u principu je ovaj sistem ovdje i ovaj termometar pod pretpostavkom izobarnosti, no mi općenito smatramo da svaki mehanički reverzibilan rad možemo prikazati na ovakav način. I sad mi ćemo paralelno u sljedećem raditi i eksplozije, i požare, i svojstva tijela i u svima njima ćemo se koristiti pojmom entalpije, vidjet ćemo njenu daljnju primjenu. Za konačne procese ćemo dobiti direktnu vezu između entalpije i topline, a s druge strane je toplina kao energija u prijelazu direktno odgovorna za promjenu temperature. Dakle, toplina kao proces mijenja stanje tijela i dovodi ga sa jedne temperature na drugu. Konstanta proporcionalnosti se ovdje naziva toplinskim kapacitetom. No, budući da očito nije svejedno kolika je masa tijela kojim dovodimo energiju, dakle toplinu, onda ćemo mi uvesti i pojam specifičnog toplinskog kapaciteta. Dakle, toplinski kapacitet će biti umnožak između specifičnog toplinskog kapaciteta i mase. No, ni to se neće pokazati najpraktičnije uvijek, zato ćemo uvesti još jedan pojam, a to je molarni toplinski kapacitet, kojeg ćemo označavati sa veliko C za razliku od malog C-a ovdje. I sad, kako mi ovo možemo koristiti? To je proces koji se uvijek događa u svim tijelima oko nas, ali mi to možemo koristiti tako što ćemo napraviti kalorimetar u kojem ćemo direktno povezivati toplinu, prenesenu energiju sa temperaturom. Kako to radimo? Ovdje, na primjer, ulijemo neku tekućinu i da bismo sve skupa bolje izolirali, jednostavno ostavimo zrak da bi što manje energije bilo transmitirano u okolinu. Zatim stavimo unutra neko tijelo koje je na većoj ili manjoj temperaturi, dakle ili led na minus 100 stupnjeva ili željezo na plus 400. Nakon toga stavimo ovo unutra, stavimo termometar i mjerimo krajnju temperaturu kada dođe do ravnoteže. Dakle, kada se energija izmijeni sa predmetom kojeg smo ubacili unutra. Dakle, kada, na primjer, zagrijano željezo preda toplinu vodi, kao rezultat će se temperatura vode povećati, temperatura željeza će se smanjiti i na kraju će sve biti na jednakoj temperaturi. Dakle, to imamo skicirano ovdje.
I sad mi vidimo da ako je ovo zagrijano željezom, onda ćemo na kraju imati neku ravnotežnu temperaturu. Dakle, željezo će se nalaziti na temperaturi T. Tekućina u ovoj posudi će se također nalaziti na temperaturi T. I tekućina izvan nje, ili jednostavno zrak, će se također nalaziti na temperaturi T. T2 je početna temperatura željeza koju smo ubacili. T1 je početna temperatura tekućina u našem kalorimetru. E sad, stvar nije tako jednostavna. Naprimjer, ako zamislimo da smo unutra ubacili led koji se rastopio, onda nećemo imati samo ovakav odnos, zbog toga jer se kod topljenja leda ili prelaza iz bilo koje faze u bilo koju drugu fazu, dio energije troši na promjenu molekularnih veza u kristalu koji se topi, koji mijenja fazu. I tako dugo dok taj proces traje, nema promjene temperature. Ali s druge strane, mi ovoj našoj osnovnoj jednadžbi moramo još dodati faktor za promjenu agregatnog stanja, odnosno faze, koji će biti opisan s masom puta L, specifičnom latentnom toplinom za promjenu faze. Ovu toplinu ovdje nazivamo latentnom toplinom. Također, ovakav kalorimetar nam može poslužiti za definiranje takozvanog mehaničkog ekvivalenta topline, to jest za određivanje jedinica, što je napravljeno na sljedeći način. Mi stavimo tekućinu, na primjer ulje, u posudu sa lopaticama koje se okreću zahvaljujući utezima koje su priključene na osovinu na kojoj su pričvršene te lopatice. Zbog trenja će se temperatura u tekućini i u cijelom ovom sistemu podići. I kada mi termometrom utvrdimo da se ona podigla za 1 stupanj, onda to znači da smo na tekućinu trenjem prenijeli količinu topline koja odgovara po definiciji jednoj kaloriji. I sada, kako možemo odrediti mehanički ekvivalent takve kalorije? Pa naši utezi su izvršili rad MGH, dakle 2πnR, to znači da se za toliko opsega, n opsega, odmotao ovaj konac kad su se utezi spuštali niz ovo mjerilo. Na taj način smo dobili rad koji je izvršila zemljina gravitacija i koji treba biti proporcionalan toplini koja je prenesena tekućini. Toplina koja je prenesena tekućini je direktno proporcionalna promjeni temperature, u našem slučaju 1 stupanj, i ono što eksperimentalno dobivamo, to je omjer između rada i topline koja iznosi 4,1868. Inače, mi možemo odrediti specifične toplinske kapacitete za pojedine tvari, i to je dano ovdje. I sada ovdje vidimo da voda, na primjer, ima 4,19 specifični toplinski kapacitet. U kakvoj je to vezi sa ovim mjerenjem ovdje? Jer mi možemo iz tog mjerenja direktno očitati specifični toplinski kapacitet? Pa možemo, zbog toga jer je to neka vrsta kalorimetra i mi smo vidjeli da je toplina koju smo ovdje dobili za 1 stupanj 4,1868. A s druge strane je toplina jednaka masi puta specifičnom toplinskom kapacitetu puta razlika temperature. Dakle, ako je ovo 1 stupanj, ovo ovdje je 4,1868. Mi imamo 1 kg vode. To onda znači da je C 4,1868. Vi možete najpraktičnije situacije rješavati uz pomoć ovakvog odnosa. Naprimjer, vi sjedite ovdje i čekate juhu. Juhu! Će vam donijeti konobar u srebrnoj posudi za juhu. Vi imate tanjur od porculana. Sad je pitanje zašto konobar nosi juhu u metalnoj posudi i zašto se juha vama servira u porculanskom tanjuru, a ne recimo u metalnom tanjuru. Zašto ne bi bilo dobro da vi isto imate srebrni tanjur? Zato jer ne biste mogli jesti tu juhu. Zašto? Jer kad unutra uvrstimo ove vrijednosti koje imamo u
ovoj tablici i kad pretpostavimo da je konobar donio recimo četvrt ili kako se to po zagrebački kaže frtalj litre juhe, onda ćemo dobiti da je juha koja je u kuhinji bila na 100 stupnja Celzijusa, ovdje unutra na recimo 91 stupanj Celzijusa, ali kad je on pretočio u tanjur, ona će odmah pasti na 64 stupnja Celzijusa. Sada mi ćemo u većini modela koje ćemo raditi koristiti idealni plin, pa ćemo uvesti toplinske kapacitete idealnog plina. Na sljedeći način, formirat ćemo totalni diferencijal za unutrašnju energiju, vidjet ćemo da ga možemo napisati kao parcijalnu derivaciju po temperaturi uz konstantan volumen plus parcijalna derivacija po volumenu uz konstantnu temperaturu. Zašto tu nema tlaka? Pa zato jer tlak je vezana veličina uz ove dvije. Dakle, mi uvijek moramo samo dvije veličine koristiti, treća je vezana uz njih. Uvijek su samo dvije varijable. Ako je ovdje volumen i temperatura i to sad zamijenimo sa recimo tlakom i temperaturom ili tlakom i volumenom, onda ćemo ovdje imati umjesto volumena tlak i ovdje ćemo imati umjesto volumena tlak i ovdje ćemo imati umjesto volumena tlak. Ako temperaturu zamijenimo sa tlakom, onda ćemo ovdje imati tlak i ovdje ćemo imati tlak i ovdje ćemo imati tlak. Dobro, ovo možemo napisati na ovakav način gdje smo ujedno uveli definiciju za molarni toplinski kapacitet preko veze između unutarnje energije i topline. Kad pogledamo kako općenito možemo definirati molarni toplinski kapacitet, onda vidimo da direktno iz ovog oblika možemo prepoznati specifični toplinski kapacitet kao derivaciju topline po temperaturi i to je upravo ovdje prikazano. E sada to možemo izvesti tako da držimo tlak konstantnim, a možemo izvesti i tako da držimo volumen konstantnim. I to univerzalno daje vezu između toplinskog kapaciteta kod konstantnog tlaka i kod konstantnog volumena. Pokazuje se da za kruta tijela do 200 kelvina, zapravo ovdje trebamo ubaciti nešto, kada govorimo o stupnjevima koji su izraženi u kelvinima, mi obično ne stavljamo onaj kružić koji stavljamo kad pišemo temperaturu u celzijusima. Dakle, 200 stupnjeva celzijusa ćemo napisati ovako, ali 200 kelvina, dakle stupnjeva kelvina, nećemo pisati ovako, dakle nećemo koristiti ovaj kružić, nego ćemo to pisati ovako, dakle reći ćemo ima 200 kelvina. I na 200 kelvina se otprilike počinje razdvajati molarni toplinski kapacitet, određen na konstantnom tlaku od onog na konstantnom volumenu i dobivamo jednu relaciju koja povezuje ta dva toplinska kapaciteta koji se razlikuju otprilike za 1, a s tim da CP je veći i ima vrijednost od oko 25 džula po molu i kelvinu. E sad ovdje prvi puta možemo vidjeti primjenu entalpije. Kada je tlak konstantan, onda će se promjena topline svesti na promjenu entalpije, a u slučaju kada je volumen konstantan, tada ćemo imati da je rad koji sistem vrši nula, jer se u tom slučaju radi o takozvanom izohornom procesu. Za izohorni proces je promjena volumena nula, dakle volumen je konstantan i ne možemo imati rad zbog toga jer se ne mijenja volumen plina, dakle slikovito rečeno plin ne potiskuje nikakav klip i ne vrši nikakav rad. Prema tome u tom slučaju će onda rad kojeg plin vrši, odnosno ne vrši, biti jednak nuli. Pauza.